Komična opera Jakova Gotovca Eros onoga svijeta doživjela je praizvedbu 2. studenog 1935. u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. Od svih ocjena novoga dijela koje su se pojavile u tadašnjem tisku, najčešće se navodi ona koja tvrdi kako je još jedan hrvatski skladatelj napisao suvišno djelo. A navodi se upravo zato što se pokazalo veoma brzo kako je kritičar promašio, a ne skladatelj. Ero postaje jednom od najomiljenijih i najizvođenijih hrvatskih opera, te i danas živi na mnogobrojnim pozornicama. Jakov Gotovac stvorio je golem opus instrumentalnih i vokalnih dijela, od zborova i popijevki do opera zasnovanih na folklornim motivima, no uvijek je nastojao da to bude u duhu narodne glazbe, a ne doslovno prenošenje, to jest citat. I u glasovitom simfonijskom kolu i u eri to se čuje već u prvim taktovima. Simfonijsko kolo izvedeno je među ostalim na njujorškom stadionu pred tisućama slušatelja, a Ero je pjevan na 8 jezika u različitim dijelovima svijeta. Libreto je spjevao hrvatski književnik Milan Begović, koji je radnju Ere smjestio u neko mjestašce Dalmatinske Zagore. U selu se jednoga dana pojavljuje mladić Mića, otrcano odjeven, pa stoga i sumnjiv. Lakovjernim ženama i djevojkama predstavlja se kao Ero, koji se upravo spustio s onoga svijeta. Nakon niza komičnih zapleta između pustolona mladića, mlade ljepotice Đule, njezina oca Marka i maćehe Dome, plane ljubav između Đule i Jere, to jest Miće. Dijelo završava pomirbom mladih s gazdom Markom i maćehom i zadovoljstvom što je Ero zapravo vrijedan i ugledan mladić iz susjedna sela. Gotovac je taj sretan završetak radnje pretočio u niz raspjevanih fraza i jarija, a popularno završno kolo za soliste, zbor, plesače i orkestar koje uvijek iznova svojim zanosom osvaja publiku.